S nama je saborska, ali i gradska zastupnica Možemo, gospođa Ivana Kekin. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Vaš komentar na ovu situaciju, zašto radnici po vašem mišljenju se ipak boje za svoja radna mjesta, organizirali su prosvjede, očito da nemaju dovoljno informacija koje bi ih umirile i na osnovu kojih bi zaključili da nema razloga za ovako. Pa dobro, teško mi je evo izvana ulaziti u konkretnu motivaciju. Ono što mogu reći je da se razgovori sa radnicima vode i da ih se pravodobno obavještava. Jučer je bio skup radnika na koji je došao i direktor same gradske plinare Opskrba i predsjednik uprave čitavog holdinga i iznio sve ovo što je rečeno i u vašem prilogu. Dakle, i da se izlazi na tržište i da će se ići pravnim putevima osporavati odluku HERA-e, ali i da neće biti zapravo dovedeno u pitanje opskrba Zagrepčana plinom, niti onih koji će preći na ugovore koji se sada pripremaju, a također izrazito važno upravo za radnike da neće biti otpuštanja, dakle firma normalno posluje, njihova radna mjesta ni na koji način nisu ugrožena i mislim da je to najvažnija poruka za radnike. Dobro, ja vjerujem da postoji određena zabrinutost. Puno toga je rečeno u javnom prostoru, puno toga govori recimo i oporba i tako dalje. Dakle, ja vjerujem da se ljudi mogu zabrinuti s obzirom na sva iskustva koja smo u ovoj zemlji imali, ali evo čuli smo i direktno dakle, i od direktora da njihova radna mjesta nisu u pitanju. Dobro, ali kažem, održan je skupak, oni jučer nisu bili dobili očito sve informacije pa da danas organiziraju ovako nešto. Mislite da to ima neku svoju pozadinu, da su oni možda instrumentalizirani od nekog? Ja se ne bih upuštala u takve ocjene, mislim da evo nije ni moje mjesto da to radim, ali mislim da je važno ponavljati i u javnom prostoru i u radnicima. Vidimo da je samo dio prosvjedovao, nisu svi. Da je važno ponavljati upravo ove poruke koje će, ja vjerujem, onda do većine i doći. Dakle, njihova radna mjesta nisu ugrožena, opskrba plinom također nije ugrožena, gradska plinara se priprema sada za tržišnu utakmicu, razgovara se s dobavljačima kako bi se ponudili najbolji ugovori za građane koji će htjeti ostati kod gradske plinare Zagreb opskrba i ja vjerujem da će to tako. Dobro, izvršiti. Ali ako ne bude dovoljno interesa i građani koji su naravno u prvim danima nakon natječaja bili ipak u nekom razočarenju, pa su čak i rekli da će rađe malo skuplje platiti, ali da ostaju u zagrebačkoj tvrtki. Međutim, ljudi gledaju u konačnici cijenu. Jer vidimo da je ta razlika, mislim, da će po evo, svim predviđanjima koja sad vidimo, naravno treba pričekati kraj. Ali ovdje nije zaštićena malena cijena. Ovdje možete, ovisno o tržištu plina, može biti u mjenici. Da, ali se i ti ugovori onda kao što je gradska plinara Zagreb, recimo onda kao na koncu su spali na nju, mogu raskidati u slučaju da cijene počnu divljati, ali mislim da nema smisla sada razgovarati hipotetski unaprijed što će biti. Dakle, em će ići tužba radi te odluke HERA-e, ići će se na tržište i ono što se od početka govori, što je na koncu konca govorio i gradonačelnik, je da ta radna mjesta će biti sigurna. Spominjali su se premještaji, dakle nitko od ovih radnika ne treba se bojati da je ugrožena njegova osobna egzistencija. Tako je, apsolutno se nitko od radnika ne treba za to bojati. A što će biti s tvrtkom, ako kažem, je li prijeti opskrbi ipak u nekoj budućnosti ako se ne ostvare planovi zacrtani gašenje? Mislim, opet isto, dakle pričamo o hipotetskoj situaciji. Ono što možemo reći da od kad je došla ova gradska vlast na poziciju, da se unatoč izrazito teškim okolnostima i posljedično lošim odlukama bivše uprave učinilo sve da se ta tvrtka održi. Dakle, unatoč izrazito lošim i nepovoljnim ugovorima učinilo se sve i to se i sada nastoji. Dakle, i sadašnji direktor i sadašnja uprava holdinga to nastoje i daju sve od sebe i ja vjerujem da će to dobro ali problematika Zagreba vrlo često se nađe kao pitanje i u parlamentu. Naravno. Iz HDZ-a, ako nema ništa drugo, onda će se uvijek prozivati zbog situacije u Zagrebu. Te smeće, te otpad, te vodovod. Evo sada je ova situacija sa plinom. Mislim, stalno ima tema s kojima vas, pogotovo kolege iz HDZ-a, prozivaju. Da, ali kako da kažem, mislim, dio tih prozivki je potpuno neutemeljen i
mislim, to što to prođe u javni prostor je drugi par rukava. Dakle, svašta se može čuti u javnom prostoru. Dio od toga je čisti fake news. Evo, jučer smo imali primjer da smo imali čitave priloge o tome da, da se kupuju skupocjeni automobili u holdingu, pa ako god je mogao i htio provjeriti, mogao je saznati informaciju da se uopće ne radi o skupocjenim automobilima, da je uprava holdinga mogla naručivati automobile koji su klasu skuplji, ali to nije. Da je gradonačelnik Tomašević, kada je prosvjedovao 2020. godine, prosvjedovao protiv automobila koji su bili upravo A6. Na koncu konca, dakle, išli su, dakle, poruka je išla da su gradonačelnik Tomašević i bivši gradonačelnik isti u tom ponašanju. Ja vas podsjećam, Bandić je vozio se upravo u Audiju A6, dok se Tomislav Tomašević ne vozi čak niti u klasi ispod, nego u klasi još ispod u Toyota Corolla. Dobro, počeli s biciklom, pa je onda svaki automobil iznad toga klasa više, da se malo našali. Mislim, da, ali to možemo zaista staviti u aspekt šale, ja se nadam, jer je potpuno jasno da kad gradonačelnik, ne znam, mora doći negdje. Ma jasno mi je, da. Mislim, to je, koliko se zaista pazi na to. Mislim, dala sam primjer ovaj jer je vrlo svjež, a mislim da zorno dočarava vrstu optužbi kojima se, recimo, i u parlamentu granatira ponekad gradska vlast, da te optužbe vrlo često nemaju zaista veze sa činjenicama. Dobro, ovu optužbu čak nije zakuhao HDZ, nego koalicijski partner, gospodin Petek, koji je još uvijek, koliko ja znam, član SDP-a. Pa dobro, to smo se jučer malo i šalili da svatko svog Bernardića ima. Ovoga, tako smo odgovorili, jer je jučer na aktualcu bilo i pitanja oko Zagreba. Ovo je pitao, dakle, kolega iz Skupštine Petek, to je njegov standardni način, ja bih rekla, građenja nekakve vlastite, odnosno pokazivanja vlastite političke ambicije, za sada bez previše uspjeha, možda upravo radi toga što većina tih njegovih političkih istupa stvarno nije utemeljena u činjenicama. Samo da stavimo točku na ove automobile, kažete mogli su i klasu više, ali nisu, ili su mogli klasu niže, ali nisu? Pa mislim, ja kako da vam kažem, dakle, oni su mogli ići na klasu A6, tražili su klasu Passata, to su automobili koji su očito potrebni da bi se radilo, dobili su najpovoljniju moguću ponudu. Pošto vi ne tražite baš samu marku automobila, jer se to ni ne smije prema zakonu, jer ispada pogodovanje, oni su im na koncu dali A4, jer je to ista klasa kao taj Passat, dakle, jeftinije od onoga što je neka mogućnost, i to je to. Dakle, to je radna stvar, dakle, ti ljudi imaju potrebu za automobilima koje koriste. Ne, jasno je to, nego baš zbog te činjenice koliko se prozivalo Bandića zbog toga. Ali Bandića se prozivalo zbog toga što je 2020. nakon potresa išao u nabavu najskupljih automobila. Tomaševića se proziva da to radi, a ne radi to, nego uprava holdinga naručuje nižu klasu, i proziva se gradonačelnika koji je u pola smanjio automobile u gradskoj upravi. Ja samo želim da stavimo stvari na vagu i da kad se govori da se radi o istim potezima, da su ti potezi izrazito različiti. Dakle, u pola je smanjio. U pola u gradskoj upravi automobile, i ovdje se ne radi uopće o istim automobilima. Pa ne, mislim, naravno, mi možemo ići dalje, pa svaki puta kad se naruči bilo kakav automobil, pitati upravo to, a zašto nije naručen bicikl, ili ako je naručen bicikl, zašto nije jeftiniji bicikl, a možda možemo doći do romobila, a na koncu do tenisica. Ali je činjenica da ono što se jučer iznijelo u javnom prostoru, da je holding naručio automobile protiv kojih je Tomislav Tomašević prosvjedovao, neistina. Dakle, to je obična pjesna laž. Vratimo se na ove saborske teme. Danas je vruća tema bila, čini mi se, tema oko izmjena zakona o vladi i pozicije glasnogovornika vlade, da, koji prema tim izmjenama dobiva status državnog dužnosnika. Neke vaše kolege iz oporbe su to nazvali Lex Milić. Što vi mislite o tome? Odnosno, je li tu jasno da se njemu sada onda povećava i plaća ili samo radnopravni status? Mislim, evo, nepopularno mišljenje ću sada iznijeti. Mi znamo tko je Marko Milić, na kojoj on poziciji radi, kolike su njegove ovlasti, koliki je njegov pristup informacijama, pa ako hoćete i kakva je njegova odgovornost na toj poziciji. Meni se čini da je puno
logičnije i za demokraciju i transparentnost zdravije da je Marko Milić državni dužnosnik, ne govorim sad o njemu, pričamo o njemu konkretno, ali bilo tko je vladin glasnogovornik, koji potpada pod zakon o državnim dužnosnicima i svime što taj zakon veže. Od toga da mora podnositi imovinsku karticu na početku svog posla i na kraju pa da vidimo da li je nešto pritom uprihodio, do toga da ga se na drugačiji način gleda kada dođe do sukoba interesa i tako dalje. Tako da u tom smislu ja zaista ne mislim da tu ima nešto puno sporno. Da, rasti će mu i plaća koja po onom, ja nisam se sad moram priznati, puno upućivala u njegov koeficijent, ali mislim da generalno će ići veće plaće, to je već najavljeno za sve državne dužnosnike u skladu s time. Tako da, evo, ja nisam u tome vidjela, odnosno mi nismo u tome vidjeli takav veliki problem, da to sada postaje dužnosnička funkcija, jer mislim da u tome postoje izrazite prednosti, evo, između ostalog da pratimo da li Marko Milić svojim utjecajem uprihođuje recimo nekakvu imovinu, kao što smo recimo vidjeli, mislim, vidimo da su imovinske kartice zapravo i posljednje vrijeme bile izvor svakakvih zanimljivih informacija i puno su nam rekli o nekim ljudima koje smo birali na pozicije. Da, možda su kolege zanemarali taj aspekt, s druge strane kad spominjete te slučaje, svi naravno znamo da je riječ o gospodinu Bartulici, njegovoj imovinskoj kartici koju on nije do kraja objasnio. Čekamo sada da onaj fizički pristigne u povjerenstvo pa da postane javno, pa ćemo vidjeti koje to promjene on unio za koje tvrdi da jest. S druge strane, onda smo vidjeli u izbornoj noći nastavak te priče, odnosno to je bila nekakva njegova poruka s tim crvenim Ferrarijem, evo koliko sam bogat, pa ne znam, kaže, ideja nije njegova, ali narušila je bitno odnose u Domovinskom pokretu. Ali što vi mislite o tom činu, je li to pretjerano ili je loš PR i ko stoji iza toga, jer su se i to u Domovinskom pokretu pitali jučer, da li je to neka puška za njih? Mislim, što ja mislim o tome, mislim prije svega kako se radi o nečem neopisivo neukusnom i kičastom, ali nije to sad za mene nešto previše iznenadilo. Gospodin Bartulica je samo u još jednoj prilici dokazao koliko je ono što on propovjeda i ono što on živi u raskoraku, da tako kažem. Dakle, mi govorimo o osobi primjerice koja se potpisuje u svojim Facebook statusima sa Croatia First, a istodobno se druži sa ekipom čija je jedina uloga njihove grupe da se zalažu za veliku u Mađarsku koja uzima pola hrvatskog teritorija, na primjer. Ili on se zalaže za skromnost i poniznost, a zaboravlja zapisati sve svoje nekretnine u imovinsku karticu. Ili zalaže se za to da svatko bude i funkcionira u slobodnom tržištu i da svatko za sebe zarađuje, a njega financira mama iz Amerike, navodno. Ili primjerice, evo, kaže da mu se prijeti, da doživljava prijetnje smrću, a istodobno se vozika u autu sa čovjekom koji je služio za pokušaj ubojstva. To su svi ti nekakve nelogičnosti koje nam Bartulica pokazuje i ovo je bio samo jedan u nizu. Vrlo kičasti, vrlo neukusan, ali ne osobito iznenađujući. S druge strane, kada su odnosi Domovinskog pokreta i HDZ-a u pitanju, jako dugo se povlačilo ovo pitanje predsjednika Odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina. Visjelo je to u zraku, spominjala su se kreativna rješenja, onda je došao taj prvi koalicijski sastanak i sve je bilo riješeno. Dakle, po svemu sudeći, Milorad Pupovac će nastaviti voditi taj odbor. Jučer je MOST zazivao oporbu da ne pristane na to da glase za takvo rješenje. Koji je stav Možemo oko toga? Dakle, ako te prijedlog stigne sa imenom i prezimenom gospodina Pupovca, hoćete li vidjeti ruku? Vidite li tu šta sporno u takvoj odluci? Ne, mi smo dali svoj prijedlog ko će iz našeg kluba sudjelovati u tom odboru. To sam konkretno ja. Dali su i drugi oporbeni klubovi svoje prijedloge u tom smislu i mi smo glasali, kao što je na koncu konca i vladajuća većina glasala, za one naše prijedloge. Dakle, kada dođe legitiman prijedlog kluba, dakle, odbora za manjine koji oni predlažu da im bude predsjednik, mi ćemo naravno za to dići ruku. Ja ne vidim zašto ne bismo. Mislim da se tu radi o jednom običaju u našem parlamentu. Ne vidim zašto ga ne bismo
podržali. Dapače, meni je drago da je sa tom raspravom, koja isto mislim da je bila više manje neprimjerena po obzirom na ključ po kojem se vodila, drago mi da je s njom završena. Još jedna tema koja je ostala nerješenja, to je tema ustavnih sudaca. Sada kreće ta procedura, ići će uskoro i javni poziv. Što će vama biti nekakav kriterij po kojem ćete se rukovoditi da bi digli ruku za neku osobu? Pa mislim, ono što mislim, je... Treba li tu uopće to nešto mijenjati s obzirom na su povijest odnosa i svega što smo zapravo gledali i komentirali kada su u pitanju odluke Ustavnog suda? Da, dakle, ono što je nama važno i što je više puta isticano, isticala i kolegica Benčić koja je sudjelovala danas u tome, je da ljudi koji će biti predloženi imaju zaista stručni i javni profil koji je vjerodostojan, dakle koji nije nužno politički kao što je to do sada bio slučaj. I smatramo da to tako mora biti sa svih strana, dakle svi koji predlažu, i da se samo za takve može dići ruka, a ne da se dogovara glasite vi za naše, a mi za vaše. Ali to je nemoguće izbjeći. Dakle, tu je uvijek ta vrsta jedne određene, možemo to tako reći, grubo zvuči, političke trgovine, ali ako želite imati neku osobu za koju mislite da zaslužuje da bude ustavni sudac, morat ćete reći dobro, onda vidjet ćemo na što možemo pristati. Međutim, koja je to neka granica? Vidimo sada opet da tu ima nekih kandidata koji se ovako javno spominju, koji su neki bivši političari za koje smo mislili da će u mirovinu, pa su na čekanju. Evo, pričekajmo da vidimo tko će biti predložen, ali evo, nama će zaista biti bitno da to ne bude više kao što je do sada bilo, na koncu konca, mjesto na koje se stavljaju i služeni političari. Ali, kažem, to je nekako očito neminovno, da bar dio tih ljudi bude i tog profila. Mislim, to ne znači ako je neko bio političar... Ne znači da automatski... Da ga treba eliminirati, iako je recimo njegov ili njezin CV po dobar stručan. Zato kažem da je izrazito bitno, neke... točno, da i stručan i javni profil imaju i druge kvalitete, a ne samo ove. Uh-huh. Tako da, mislim da biće to zanimljivo pratiti s kakvim će se prijedlozima dolaziti. Biće zanimljivo pratiti i predsjedničku utrku. Nekako da nam se izmjenjuju ovi izbori jedni za drugima. Ima do predsjedničkih izbora ima, još, sva ali ima. Vidimo da je to neka tema koja se sve češće spominje u eteru. Dakle, što se tiče Možemo, vi ćete svakako ići sa svojim kandidatom ili kandidatkinjom, to je definitivno... Da, to smo više puta najavili, to je donesena odluka na razini naše stranke. Mi naravno još ne znamo tko je to, imamo sva sreća ipak neki mali prostor i mi i građani između kampanje da ne dosadimo u potpunosti, ali imat ćemo svog kandidata ili kandidatkinju kad taj proces odluke unutar stranke bude završen i izaći ćemo s tim. Dobro, ako taj proces odluke završi na vašem imenom i prezimenom, s obzirom i na ove europske izbore gdje ste dobili velik broj, odnosno najveći sa svoje liste preferencijskih glasova, je li vam se uopće ta ideja čini prihvatljivom? Dakle, ko što rekao, to je nekakva stranačka odluka o kojoj ćemo razgovarati. Ja to ne bi nužno povezivala. To su i različiti su tu izbori. Ja jesam, meni puno znači, naravno, svaki taj glas koji je i preferencijalno mene zaokružio, ali i taj rezultat je isto tako stranački rezultat, pa tako i ovo. Morat ćemo procijeniti svi zajedno koji su nam ciljevi, što nam je najvažnije i tko onda zapravo uz veliku pomoć stranke može najbolje nositi tu utrku. Dobro, ali ne biste to odbacili unaprijed? Ne bih unaprijed odbacila. Hvala vam lijepo za danas.